Da li žensko može staviti kap od dukserice umjesto mahrami kada klanja i da li je to zabranjeno? E, mislim da nije dovoljno i nije ispravno da žena klanja u dukserici i da stavi kapu na glavu, apsolutno joj će se vidjeti čelo, vidjet će joj se vrat, vidjet će joj se kosa, tako da žena kada klanja namaz treba da se propisno pokrije. Onako kako mi to svi znamo kako se žene pokrivaju u namazu, znači treba da pokrije svoje lice, treba da pokrije svoje, odnosno da pokrije sve osim svoga lica kada bude klanjala, tako da mislim da se to ne može postići sa kapom od dukserici.